Lijep pozdrav i dobrodošli u Pobjedi tjedan. Danas ću sa vama podijeliti tri ključne stvari koje su bitne, koje meni znače i zapravo kako si ja napravim svaki naredni tjedan da je bolji od prethodnog. Dakle, prva ključna stvar je odaberi jednu pozitivnu naviku koju ćeš uklopiti zapravo u svoj životni stil, u svoj život, koja će pozitivno utjecati na sve ostale aspekte tvog života. Druga ključna stvar je onda pobjedi sebe, dakle pobjedi sve svoje izgovore da stvarno kreneš sa tim i pobjedi dan, tako da, znači neka ti dan izgleda sve bolje i bolje. Konkretno podijelit ću znači što sam ja u zadnje vrijeme napravila, koje sam ja pozitivne navike uklopila u svoj život i što mi je zapravo pomoglo i stvarno mi znači. Jedna stvar za koju ne tako davno ne bi nikad rekla ću ja to krenuti raditi, ali zapravo krenula sam meditirati i to mi stvarno puno znači i pozitivno utječe na sve ostale aspekte mog života. Meditiram 15 minuta dnevno i zapravo koristim, jako mi služe od Abraham Hicks vođene meditacije. Krenula sam meditirati nakon jednog fenomenalnog događaja, masterklasa, gdje je osoba koja je jako uspješna u poslovnom svijetu, koja živi nevjerojatan životni stil, na pitanje što bi rekao mlađem sebi, koji savjet bi si dao, što bi promijenio, rekao bi si meditiraj svaki dan. To je jedna moja pozitivna navika koju sam uvela u svoju svakodnevnicu. Druga je da sam zapravo krenula svakodnevno minimalno 20 minuta raditi trening za sebe. To je, znači sve te navike uvodila sam jednu po jednu. Kada jednu savladam, dodam još jednu novu. S obzirom da sam krenula redovito baš svaki dan trenirati, počela sam koristiti redovito i savršenu sportsku prehranu, dakle CR7 i Rebuild. Znači, inače prije nisam nikad bila za sportsku liniju prehrane, ali rekla sam ok, idem probati stvarno ono savršenstvo. CR7 je napravljen u suradnji sa Cristianom Ronaldom i ja sam stvarno oduševljena. Znači, to su tri navike koje sam ja uvela u zadnje vrijeme i sada jednostavno, znači, treniram redovito, meditiram, još mi je bolja prehrana, isto od nedavno koristim i znači pijem svakodnevno, ovo je kolagen i imunobooster, znači savršeno. I isto sam htjela podijeliti znači što može biti opasnost, prepreka, što vas može spriječiti od toga da uvedete pozitivnu naviku u svoj dan, tjedan i život, je nekakva težnja za savršenstvo. Naprimjer, ako govorimo o meditaciji, afirmacijama, znači ljudi znaju često reći nemam vremena, nemam neko mirno mjesto. Međutim, ja to čak i ako sam u takvoj situaciji da ono, ne mogu sada baš sjest i meditirati u miru, ja se svejedno pustim tih 15 minuta meditacije uz nešto što radim, ako ne mogu drugačije, tako da to stvarno odradim, napravim svaki dan. Također, meni je bitno i meni služi da se za sve pozitivno što napravim, sve pozitivne rezultate koje napravim, za to se i nagradim. Sada nagrade, naravno, mi svi znamo što volimo, što želimo. Meni su to, evo danas smo Dražen i ja bili u roku na ručku, te nagrade su ono masaže, kino, šta god vam se sviđa.
I znači to sve jednostavno kad se zbroji, sve su to sitnice, ali sve skupa, sve više i više pozitivnih navika, jednostavno nam cijeli život je puno ljepši i mi se puno bolje osjećamo sami sa sobom, znači sve posebno, svaka navika pojedinačno je malena, ali kad se sve to zbroji, to je na kraju velika razlika. Potpuno drugačiji životni stil živimo. Također, ja sam isto tako u boljoj disciplini što se tiče poslovne strane, tako da sam jednostavno sve nagrade, svi odmori, wellnessi, noćenja u hotelima s 5 zvjezdica, znači za sve se kvalificiram i sada smo Dražen ja isto kvalificirani za timski retreat koji je na fenomenalnoj lokaciji, hotel s 5 zvjezdica, veselimo se, do kraja ovog mjeseca još uvijek traju kvalifikacije. I evo, tu smo isto postigli rutinu da zapravo sve te lijepe stvari koje imamo mogućnost zapravo iskoristimo tu mogućnost. I onda je ljepši cijeli i dan i tjedan i život. Ja se stvarno vjerujem da vam ovaj video služi. I voljela bi da podijelite sa mnom koja je vaša pozitivna navika koju ćete vi, s kojom ćete vi danas krenuti. Pozitivna navika koju ćete vi danas uvrstiti u svoj dan, u svoj tjedan i u svoj život. Evo, hvala na pažnji i slušanju i mi se čujemo i vidimo uskoro. Lijep pozdrav!